da slažem se s vama, mislim da je obnova, kao što i sami vidite, u velikom zamahu. Radi se s jedne strane na projektima koji su važni za javnu infrastrukturu, za javne zgrade, bolnice kao što je ovdje u Merkuru, a takva je slična situacija na brojnim projektima koji se financiraju iz Fonda solidarnosti. Moramo Banovini, treći godina su ljudi u kontejneru. I na Banovini se realiziraju veliki, veliki projekti, vi tamo često idete. Veliki projekti koji se odnose na javnu infrastrukturu i na javne zgrade i sam centar Petrinje, bili smo prije 15 dana i bolnica, i u Pedišiću Sisku, i škole, i dvorane, i domovi starih, domovi za umirovljenike i tako dalje, tako dalje. Dakle, brojni se projekti i dolje reakcije. Ono čime nismo zadovoljni, to je obnova obiteljskih kuća. Tu ste u pravu, to od toga ne mježimo, zato smo i napravili sada novi zakon s kojim zakonom smo izmijenili sam model obnove i utvrdili da je ministarstvo u stvari i upravno i provedbeno tijelo. Donijeli smo i program stambenog zbrinjavanja za sve naše sugrađane koji su u kontejnerima i uvjereni smo da ćemo taj program realizirati sukladno našim planiranim rokovima. Što će biti s novcima do 1. lipnja? Mi trebamo potrošiti 1.030.000.000 eura. A ako to ne potrošimo do 1. lipnja, što onda? Dakle, ja vas moram ispraviti, nije do 1. lipnja, nego do 30. lipnja. To je prva stvar. Druga stvar nije 1.030.000.000 nego 1.003.000.000 eura. Dobro, od toga je 683 zagrebački potres i 319 petrinjski potres. U ovom trenutku smo na 515.000.000 eura, a pred nama je 115 dana do isteka samoga roka, što znači da je potreban nužan veliki angažman svih sudionika. Ali šta ko ti novci neće biti potrošeni? Da li one propadaju iz zemljskih fondova ili što? Ja u ovom trenutku ne bih špekulirao o tome da li će biti ili neće biti potrošeni. Mi radimo sve i napravili smo program i koji pratimo na dnevnoj razini zajedno sa svim krajnim korisnicima kao što je ovdje i klinička bolnica, bolnica Merkur. U ovom trenutku se realizira 350 projekata. Čija je ukupna vrijednost 1.800.000.000. Prema planovima koji su nam dostavili krajnji korisnici i operativna tijela, to je ministarstva, trebali bi ta sredstva iskoristiti.